rat koji je izbio na Bliskom istoku između Hamasa i Izraela i koji će imati dalekosežne posljedice za cijeli europski kontinent. Ovaj rat će prouzročiti još jednu izbjegličku krizu, još jedan val migranata koji će krenuti ka zapadnoeuropskim zemljama. Migrantsko pitanje je pitanje broj jedan, sigurnosno pitanje u Hrvatskoj. Dnevno na stotine tisuće migranata prolaze kroz hrvatsku granicu. Nitko ih živ ne zaustavlja. Ne znamo ostaje li u Hrvatskoj ili idu dalje. Ukoliko se ovo nastavi, Hrvatska će biti preplavljena migrantima. Posebice nakon ovog rata gdje, nažalost, će najviše stradati civili. Ali treba i otvoreno reći što se događalo ovih dana po zapadnoj Europi. U migrantskom kampu u Grčkoj su migranti slavili napad Hamasa na Izrael. U Berlinu su slavili napad Hamasa na Izrael. U Londonu su slavili napad Hamasa na Izrael. Migranti arapskog podrijetla. U šta se pretvara kršćanska Europa? Kršćanska Europa će pasti bez ispaljenog metka. Šaptom pasti. A Hrvatsku će preplaviti strani migranti. Je li to ta Europska unija, ta globalistička politika koja nas vodi u budućnost? Hrvatska migrantsku krizu treba preuzeti u svoje vlastite ruke. Bez vojske na granicama, bez ograda na granicama kopnenim prema Bosni i Hercegovini i prema Srbiji, gdje također dnevno prelazi na stotine migranata, samo se o tome ne priča, nema borbe kvalitetne protiv migrantske krize. Po Ustavu smo dužni štititi sigurnost svojih građana. Samo na taj način možemo smanjiti priljev migranata. I ne stoji teza da ćemo time odvojiti Hrvate u Bosni i Hercegovini od Hrvata u Hrvatskoj. Hrvati u Bosni i Hercegovini koriste službene granične prijelaze. Oni ne prelaze preko šuma, njiva, brda i planina kako bi došli u Hrvatsku. Moramo zaštititi svoje granice. Ovo je jedini način, jer ovo što se sprema i taj novi val migranata će se vrlo loše odraziti na naše pučanstvo. I pitanje sigurnosti će biti vrlo upitno. Pitajte ljude kako se osjećaju uz granicu. Osjećaju li se sigurno? Ne osjećaju se. Što je država napravila po tom pitanju? Gotovo ništa. Pustimo briselsku politiku i politiku Ursule von der Leyen. Preuzimo stvar u svoje ruke. Kada mogu druge europske države staviti žičane ograde na svoje granice, onda to može i Hrvatska. Hvala vam lijepo.